Te prekomjerno nakupljanje tekućina, ili bi mi to nazivali edemi, još specifičnije mi u medicini bi nazivali otekline u vašim daljnjim ekstremitetima, periferni edem. I u najvećem broju slučajeva vi ćete imati otekline koje su vezane za vaše noge. Natkoljenicu, potkoljenicu, nožni zglob ili stopalo, to se praktično događa u najčešćem broju slučajeva. Međutim, vi možete vaše otekline imati i recimo u stomaku, na rukama ili bilo kojem drugom dijelu vašega tijela. I u određenom broju slučajeva uzroci oteklina nisu pretjerani problem jer je to vama došlo radi perspektive što ste možda predugo stajali, možda je bio dan previše vruć, možda ste jednostavno puno vježbali ili dakle nekakve situacije ili ste dugotrajno recimo sjedili većinu dana pa ste imali nakupljene tekućine recimo u nogama i oni se sa vremenom jako brzo resorbiraju. Međutim, veliki broj vas izuzetno dugo vremena dakle boluje od otekline i nikako ih ne možete riješiti jer vi zapravo ne znate pravi uzrok bolesti, a kamoli da bi vi onda kasnije na potpuno prirodan način to rješavali. I zato sam ja uvijek tu na mome kanalu da svima vama pomognem, dakle ukazati zašto se to događa i još vam moram napomenuti, nakon ove današnje emisije, za negdje recimo otprilike tjedan dana ću napraviti novu emisiju gdje ćemo pokazati kako ćete na potpuno prirodan način dakle deaktivirati ove najčešće uzroke bolesti. Jer mi kada govorimo o najčešćim i najopasnijim uzrocima, na prvom mjestu ću vam govoriti imat ćete problema sa venskom cirkulacijom. I opet se specijalno ovo navodimo na problemima u nogama, jer mi kada govorimo o samim venama, govorimo o krvnim žilama koji tjeraju vašu krv od dakle bilo kojeg dijela vašega tijela prema srcu. I upravo ta krv je osiromašena sa kisikom i osiromašena sa hranjivim tvarima i mi kada govorimo o venskoj cirkulaciji, dakle možete mi lijepo zamisliti dakle, da vene tjeraju krv dakle, prema gore, prema srcu i kada one iz raznih razloga, a specijalno radi onih sitnih malih ventila koji se nalaze u samim venama, propuštaju krv natrag prema nogama, vi ćete dobivati nešto što se naziva venska insuficijencija, varikozne vene i generalno veliki problema sa krvnim žilama, specijalno sa venama, ali tu mogu biti problemi i naravno sa kapilarima i to je jedan od onih jako opasnih uzroka zašto nastaju otekline u vašem tijelu. Na drugom mjestu ću vam preporučiti, zapravo reći ću vam, jedan od najvećih problema zašto vi imate otekline u nogama biti će problemi sa bubrezima. Pa sami simptomi problema sa bubrezima jako često se očituju radi toga što vi imate otekline u vašem tijelu i na trećem mjestu ću vam reći jako loša prehrana. Veliki broj vas enormnu količinu loših namirnica konzumira godinama, možda i desetke godina i vi jednostavno niste svjesni da u vašem tijelu fale ključno kronični minerali i vitamini koji služe za normalno funkcioniranje tekućina u vašem organizmu. I zato ću vam reći, dakle, ključni nedostatak specijalno vitamina B6, specijalno nečega što se naziva kalij, može vama kronično uzrokovati problema sa oteklinama. Dalje, problemi sa jetrom, problemi sa srcem su jedni od najčešćih i najopasnijih uzroka zašto imate problema sa oteklinama. Dakle, morate me lijepo shvatiti, ukoliko imate bolesnu jetru ili bolesno srce ili specijalno ukoliko koristite velike količine lijekova svaki dan, što veliki broj vas konzumira, i ova tema je specijalno bitna za one osobe iznad 50. 60. godine pa nadalje, jer vi u najvećem broju slučajeva imate nekoliko dijagnosticiranih bolesti, vi veliku većinu tih bolesti, bilo to srce, imate recimo visoki krvni tlak, imate problema sa probavom, pa imate problema sa jetrom, sa bubrezima, dakle vi u nekim situacijama ni ne znate šta već sve bolujete i još pijete velike količine lijekova i onda se nemojte čuditi zašto u vašem tijelu se značajno nakupljaju tekućine i nikako ih ne možete riješiti. Problemi sa srcem, problemi sa jetrom, problemi sa bubrezima. Velika količina lijekova su jako ozbiljni uzroci zašto vama nastaju otekline i danas još kad razmišljamo apsolutno određene vrste perspektiva koje vam uzrokuju upalo. Specijalno kada govorimo recimo o gihtu, osteoartritisu, reumatoidnom artritisu, čak i nečemu što se naziva burzitis, dakle recimo u koljenu i slično može uzrokovati ove vrste tegoba koje su malo ozbiljnije situacije. I naravno onim najgorim opcijama imate nešto što se naziva, dakle, rekli smo limfni edem, što je poremećaj zapravo limfne cirkulacije i postoji još puno veći broj izuzetno opasnih bolesti kao što su tumori i slično. Međutim, u najvećem broju slučajeva vaše otekline, kada razmišljamo o najozbiljnijim situacijama, biti će problemi sa venama, biti će problemi sa bubrezima, jetrom i da sa samim srcem i naravno enormnom količinom konzumiranja velike količine lijekova i izuzetno loša prehrana. I onda vi kad na to sve nadodate prekomjernu tjelesnu težinu,
Kada dodate kroničnu nesanicu, kronični stres, dakle sjedilački način života bez imalo vježbanja, što možete očekivati da kontinuirano imate otekline kojih nikako ne možete riješiti jer ne znate što je zapravo uzrok, a kamoli da ga riješite na potpuno prirodan način. Međutim, rekao sam, ja sam tu kao i uvijek da vam pomognem kako se to prirodno deaktivira. Uskoro me slušajte, dolazi novi video zapis o prirodnom liječenju ovih najčešćih problema vezanih za najopasnije uzroke oteklina. Ukoliko niste u mogućnosti doći u moju ordinaciju na liječenje, možete dogovoriti moje privatne telefonske konzultacije. Zadnjih 15 godina savjetujem osobe iz preko 100 zemalja svijeta o najboljim prirodnim načinima liječenja. Konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. Ako želite saznati kako ćete izliječiti vaše bolesti prirodno i bez nuspojava, nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu. Pridružite se velikoj svjetskoj zajednici Mario Lab YouTube kanal, tako što ćete se dolje ispod videozapisa pretplatiti na kanal i pritisnite ikonu zvona kako biste primali obavijesti o svakom novom videozapisu.